Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jadi bjeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušateljice, dragi slušatelji, dobrodošli u novu emisiju Mladi u centru. Kao što znate, ovo je naša prva ovogodišnja emisija. Nadam se da ste imali ugodne praznike, da ste punih trbuha, sretni s osmjesima i nadam se da ste preživjeli ovaj prvi radni tjedan nakon nove godine. Iza nas je sada već lagano i vikend, a ono čime ćemo otvoriti prvu emisiju Mladi u centru ove godine je Savjet mladih grada Karlovca. Danas ćemo se baviti malo temom općenito savjeta mladih i popričat ćemo o aktualnom javnom pozivu za predlaganje kandidata za članove i zamjenike članova Savjeta mladih grada Karlovca. Pa bih vam rado predstavila prvo Davorku Radović, koja je viša stručna suradnica za rad s mladima pri gradu Karlovcu. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. I Renata Bukovca, člana Savjeta mladih grada Karlovca. Bok, bok. Moje ime je Valentina Gambiroža i počnimo se baviti pričom, odnosno važnim temama. Davorka, Renato, dobrodošli još jedan put. Prije nego što se uopće dotaknemo teme javnog poziva, mene zanima kako biste vi rekli što je to točno Savjet mladih grada Karlovca, čime se bavite? Pa ja bih možda počela sa nekom zakonskom definicijom. Znači, Savjet mladih je savjetodavno tijelo gradskog vijeća, u ovom slučaju grada Karlovca. Njegov cilj je uključiti mlade, aktivno uključiti mlade u donošenje odluka, prvenstveno za uz pitanja vezana za njihovu problematiku i potrebe. Eto, ukratko. Pa da, ja bih još nadodao da znači Savjet mladih funkcionira u dva smjera, da se ideje koje mladi imaju i koje neke želje koje su percipirali kroz svoj rad, kroz svoje djelovanje, kroz to kako se ponašaju, zapravo žele kanalizirati i usmjeriti prema gradskom vijeću i žele od toga nešto napraviti. A onda gradsko vijeće koje treba savjet šta može napraviti po pitanju mladih, da onda pitate iste mlade što je njima potrebno i spona u oba smjera u toj komunikaciji zapravo je savjet mladih. To su znači vaše neke definicije kako biste vi to prezentirali. A koja su vaša područja djelovanja? Kako vi djelujete kao savjet mladih? Znači, mi se usko vežemo na gradski program za mlade i to nam je znači jedan dokument koji nam je strašno bitan i zapravo možda to je nešto što razlikuje uspješan savjet mladih od neuspješnog. Puno je lakše raditi po nečem strukturiranom, puno je lakše raditi po gradskom programu za mlade i zapravo vežemo se na njega. Znači, ona područja koja su u gradskom programu za mlade, mi se usko vežemo na to, radimo prema njima, a između ostalog ulazimo tamo gdje možda nema dovoljno pažnje posvećene prema mladima i tamo gdje treba istaknuti probleme mladih, nekakve potrebe mladih i slično. I to su znači neka interesa i dio našeg djelovanja. Koje bi to bila područja interesa mladih trenutno znači, u Karlovcu? Znači, gradski program za mlade je koncipiran u 5 područja, mogu nabrojati. Slobodno, okay, da pače. Znači, to su obrazovanje i informiranje mladih, aktivno sudjelovanje mladih, izgradnje civilnog društva i mobilnost, treće je zapošljavanje i stambeno osamostaljivanje, 4 socijalna politika i zdravlje mladih, kao 5 nimalo zadnje, ali nimalo manje važno, je kultura mladih, slobodno vrijeme i sport. Znači, program je, kao što je Renato rekao, jedan strateški dokument koji nama svima, uključujući gradsku upravu i gradsko vijeće, daje smjernice za djelovanje. Znači, tu su zadani zadaci koji su podijeljeni, tko ih provodi, u partnerstvu sa kim. I onda se imamo super stvar, odnosno evaluaciju vanjskih evaluatora, gdje onda možemo dobiti povratnu informaciju kako radimo oboje. Znači, i mladi i gradska uprava. Ima, recimo, znači, to nije sve sjajno i divno, nikad ne ispadne 100% učinkovitost, ali koristan instrument za napredak, ajmo reći. Znači, dobijemo točno to je napravljeno u tom i tom omjeru, ovo nije, tu bi se trebalo, znači uz nekakve preporuke od strane mladih kako dalje.
Pa da, zapravo nama daje neki legitimitet djelovanja zašto mi postojimo i šta zapravo radimo, ali prema tome je vidljivo gdje smo bili i šta smo radili, a opet s druge strane možemo se pozvati na ono što još nije napravljeno da to u nekom budućem periodu bude odrađeno. Jako lijepo. Vi ste meni sada zapravo predstavili neku teoriju što bi to bilo na papiru, a kako to zapravo izgleda u stvarnoj praksi? Kako, na koje načine se borite sa svime mogućima da zapravo to i provedete zamišljeno? I koje su zapravo najveće prepreke s kojima se susrećete u takvom vidu djelovanja? Pa mislim, prepreke ima more. Nećemo se lagati, prepreke ima more, ali mislim da je veliki problem u svemu tome naći interes. Informirati ljude, pokazati im što je Savjet mladih, objasniti im zapravo da Savjet mladih je tijelo koje nema veze sa politikom, koje tu radi mladih, a ne zbog politike, što je jako, jako bitno i to ljudi uglavnom ne shvaćaju. Između ostalog treba informirati ljude o tome kako mi djelujemo, što mi radimo i treba informirati ljude o projektima mladih i o tome što se zapravo događa. Tri godine mandata, koliko traje mandat Savjeta mladih je dosta i uglavnom veliki problem je to što ljudi odu na fakultet, zaposle se, osnuju obitelj, promijene radnu okolinu ili se presele zbog nekog trećeg razloga i to je zapravo ono zašto je jako teško Savjetu mladih djelovati. Ta neka heterogena skupina mladih jednostavno predugo je tri godine djelovanja nekog mandata gdje ona mora biti vezana uz jedno područje. Mi se borimo za sad dosta uspješno s tim, barem mislimo tako. Kako će biti dalje, vidjet ćemo, ali mislim da imamo jedne dobre temelje i da zapravo je to ok što radimo. Na koji način se povezujete sa drugim tijelima? Trebaju li vam uopće druga tijela što se tiče vašeg djelovanja? Treba li vam uopće potpora drugih ili ste dovoljno samostalni da sami se bavite svime? Pa mi znači zapravo nismo samostalni ni za što i ne možemo napraviti ništa sami. Super je to što je jedan novitet zapravo na nacionalnoj razini i što nas dosta ističe u odnosu na druge savjete, što mi radimo sa svim političkim opcijama, sa svim strankama, sa apolitičnim, nepolitičnim ili kako god. Svatko je dobrodošao. Tako je. I to je nešto što nam je veliki kvalitet i to je nešto što nas zapravo konstantno gura naprijed. Ljudi to prepoznaju, ljudi to cijene jer ta neka iskrenost i taj neki pristup radu koji je stvarno mladenački i nije neko forsiranje, možda najzanimljivija stvar u cijeloj toj priči. Možda je zanimljivo reći to da cijela ta suradnja, znači sa privatnim sektorom, s javnim sektorom, sa neprofitnim organizacijama, sa svime zajedno, nas je dovela po aktivnostima u, recimo to tako, u prvih pet ili možda čak prva tri savjeta na nacionalnoj razini i to je nešto što sigurno treba istaknuti, to je nešto što je jedan hvale vrijedan podatak, a ne ističemo ga dovoljno možda. Ja bih možda samo dodala tu, znači uloga grada prvenstveno društvene djelatnosti je ta da uobliči vaše želje, potrebe i probleme, znači kako konkretan proces ide. Savjet mladih ima neku uočuje potrebu, dođe sa idejom i onda zajedno to formuliramo, mislim mi smo birokracija prije svega, nemoj se zavarava, znači postoje određeni procesi kako doći do toga, na primjer da to bude dio rasprave na gradskom vijeću, znači preda se zahtjev, oni imaju potpuno pravo koji svi ostali vijećnici, znači svi članovi Savjeta mladih na vrijeme dobivaju materijale, pozive za sjednice, zapisnike i isto tako se očekuju od njih takvo suradnje. Znači 7 dana prije sjednice navesti neku temu koju su uočili, prepoznali i koju bi kao Savjet mladih htjeli riješiti. Ovo zapravo zvuči kao izrazito pozitivna suradnja Savjeta i samoga grada. Je li teško postići tako pozitivnu suradnju? Što ste sve prošli do toga da dobijete ovako čvrstu vezu i dobru potporu jedni od drugih? Učimo jedni od drugih. Evo ja bih to tako rekla. Isto kao ja osobno u svoje ime mogu reći da sam ja jako puno naučila i ne znam, tu najveće prepreke zastanu zato što mladi bi sve i to je sjajno i tako treba biti. I ja nažalost možda imam tu neku nezahvalnu ulogu kada moram reći ne čekaj, moramo staviti na papir, moramo ipak nekakve procedure. Evo to je po meni možda problem. Renato bi sigurno nešto drugo rekao. Da, Renato je tu odmah pružio jedan tajni osmijeh u pozadini. Ne. Ja baš mislim da se sve može napraviti. Možda ne odmah i možda ne onda kad mi to želimo, ali ako smo dovoljno uporni, dovoljno naporni i želimo to što smo si postavili za cilj, ja mislim da je to izvedivo. Svima nam treba edukacija, svima nam treba dodatno informiranje i jako puno učimo i dalje jer to je nešto s čim se jako malo ljudi bavi, tako da i nama je to jedno razvojno iskustvo prije svega.
ali može se sve to izvest. Svi ti projekti, naši sve te ideje zapravo mogu postati projekti i možemo napraviti lijepu priču od svega toga, a onda kad imamo savjet mladih koji u tome pomaže, onda kad imamo gradski program koji nam u tome pomaže, to je nekako i realnost. To je realnost. I možda da odgovorim u stvari jednom riječu na tvoje pitanje, komunikacija. Evo. Znači, komunikacija je sve. Konstantna komunikacija. Sa povišenim ili uvijek sa mirnim tonovima? Ovisno koji dan je. Kako koji dan? Pa uglavnom povišenim, da, nije to baš uvijek taj blagi ton, ali bitna je komunikacija, da. Bitno da ali dalje komunicirate. Molila bih vas samo još za kraj, evo, prvoga bloka Mladi u centru, da nam kažete što biste izdvojili kao dosadašnji najveći uspjeh? Dosadašnji najveći uspjeh. Pa ja bih rekao da je naš cijeli mandat dosadašnji najveći uspjeh, jer ovo je mandat koji po meni je napravio najveću promjenu u odnosu nekog poimanja savjeta mladih općenito. I onda kad to pogledamo, to je stvarno veliki uspjeh. Dobili smo nacionalnu konferenciju savjeta mladih u Karlovac koja je, recimo to tako, malo zamrla, bila je do tad u Zagrebu i to je sve funkcioniralo. U nekom periodu se to malo ugasilo, ponestalo je financijskih izvora za tako nešto interesa za organizacijom. Mi smo to preuzeli možda malo hrabro, možda malo ludo i napravili od toga nešto. Sad se ta nacionalna konferencija opet zakotrljala dalje, to funkcionira. I držimo se slijepo nacionalnog i gradskog programa za mlade, što opet nas povezuje u tom nekom smjeru. Davorka, kao netko iz grada, bi li nam rekla kako je došlo do javnog poziva? Znači, i što je on uopće? Ovako, znači, povodimo se u djelovanje sa savjetom mladih prema Zakonu o savjetima mladih, koji vrlo jasno propisuje da se minimalno 90 dana prije isteka mandata postojećeg saziva mora obveza raspisivanja javnog poziva za novi saziv. Naš dragi četvrti saziv, evo, ističemo mandat u ožujku ove godine, mi smo se držali zakonske procedure i trenutno imamo raspisan javni poziv za članove i zamjenike. Bitno je naglasiti, možda ću to nekoliko puta još reći, ili jako bitno, znači svaki predlagatelj mora predložiti člana i zamjenika člana. To je jedan od novosti u stvari koja je bila donesena zakonom iz 2014. Renato, kao netko koji je član savjeta već, kako bi ti opisao tu poziciju, što ona podrazumijeva i koje su obaveze osobe koja je član savjeta mladih? Pa znači, obaveza nema baš toliko previše i mislim da se svako može izdvojiti toliko vremena da bude član savjeta mladih. S druge strane, ima jako puno nekih pozitivnih stvari koje proizlaze iz tog članstva. Ne znam, mi smo imali čak dosta često sjednice i radne sastanke, ali to nije bilo češće od u najboljim trenucima dva puta mjesečno, kasnije možda jednom mjesečno ili tako nešto. Nalazimo se u tom nekom u tim nekim pravilnim intervalima i to je to. Nema to ništa posebno, nije to ništa posebno teško, nije to ništa zahtjevno. Zato mislim da se svako može priuštiti sudjelovanje u savjetu mladih u pogledu vremena. S druge strane, Davorka, kao osoba iz grada, kako bi ti opisala poziciju člana savjeta mladih? Aha, pa poprilično sličnim riječima kao i Renato. To je stvarno nešto što ne iziskuje previše slobodnog vremena, ali nemoj se zavaravati, to je vaše slobodno vrijeme, dobrovoljno vrijeme. Znači, tu su ti redoviti sastanci po potrebi, a ukoliko se radi nekako događanje, to je onda intenziviranje, ali evo, stvarno, kao što je Renato rekao, samo da se nalazimo, da radimo na tome, da je komunikacija između ostataka, jer ipak članovi savjeta mladih predstavljaju sve mlade na području grada Karlovca. Što se tiče sastanaka koji ste oboje spomenuli, koje teme se vode na sastanku i na koji način uopće odlučujete koja je tema sastanka? To nekako ide u korak sa događanjima koji su aktualni u tom trenutku. Ok, mi radimo znači na razvoju ideja koje proizlaze iz lokalnog programa za mlade, u ovom slučaju gradskog programa za mlade, ali u trenutku kad smo imali nacionalnu konferenciju radili smo intenzivnije na tom području. Kad je bilo znači problema, to je govora oko udžbenika, oko nekog prijevoza učenika, tada smo se nalazili isključivo sa temom toga. Kad su neke teme bliske mladima, nađemo se po pitanju tih tema, ako imamo neke projekte u kojima želimo sudjelovati kao savjet, opet se nađemo u sklopu toga. Imali smo 7 radnih skupina koje su pratile zapravo gradski program za mlade i kroz tih 7 radnih skupina smo opet uključili i lokalne stručnjake u relevantnim područjima.
da nam i oni kažu nešto što nam može pomoći, da se oni uključe u rad savjeta mladih i da zapravo možemo od njih čuti kako možemo raditi na projektima i na razvoju ideja savjeta. Tu bi recimo pohvalila sadašnji saziv savjeta mladih, jer koliko smo čuli i malo komunicirali sa drugim savjetima, rijetko koji, znači oni imaju opciju prema zakonu osnivati radne skupine, ajmo reći razdvojice. Znači ta masa se razdvoji, dva člana su zainteresirana i provode kulturu, druge možda više interesira stanovanje. Znači oni su napravili radne skupine i prema tome smo stvarno posebni. I to je bila jako velika prednost ovog saziva, ali bio koncentriraniji rad po poglavljima gradskog programa za mlade. Pa da, zapravo mi smo jedini savjet u Hrvatskoj koji je baš vezao radne skupine uz područja lokalnog programa za mlade. Izvrsno, a koliko članova broji naš savjet trenutno? Trenutno 9 članova i 9 zamjenika. A koliko će ih brojati u budućnosti? To je zakonski propisano, ovisno o broju stanovnika. Znači, mi spadamo u jedinicu lokalne samouprave gdje je 9 članova, 9 zamjenika, uključujući zamjenika i predsjednika. Uh-huh. A koji bi bio profil osoba za koje biste voljeli, odnosno za koje bi bilo poželjno da se prijave? Mladi, od navršenih 15 do navršenih 30. Da, nema targeta. Bilo bi super da je što različiti. Ja mislim da je naš saziv baš zbog toga i uspješan, jer smo jako različiti i to je ono što nas je zapravo povezalo i našli smo zajedničke interese u tome što smo različiti. Je li potrebno da ta osoba, mlada osoba koja bi se prijavila, uistinu zapravo bude i aktivna u društvu? Naravno. I da bude upoznata sa lokalnim događajima i svemu što se događa u gradu. Da, naravno, da, naravno. Dapače, u sklopu obveznih obrazaca koji se moraju priložiti uz javni poziv je jedan mali dio gdje je obrazloženje. Odnosno, zašto ta udruga ili može neformalna grupa pojedinaca, to je dosta interesantno, znači 40 mladih se može naći bez nekakve strukture organizacije i delegirati nekoga predložiti. Bitan dio tih obrazaca je obrazloženje. Zašto ta osoba želi, kako misli da bi ona svojim nekim dosadašnjim iskustvom ili svojim budućim radom doprinjela radu savjeta mladih. Davorka, gdje se osobe mogu prijaviti, zainteresirani znači, kandidati? Trenutno natječaj je objavljen na stranicama grada Karlovca, mrežnim stranicama, na infoportalu za mlade, su poveznice sa svim obrazcima. A Renato, kao član savjeta mladih, recimo molim te, koji su planovi koje kujete recimo i osmišljate za godinu koja dolazi? Čime ćete se baviti? Pa dobro, prvo treba ovaj saziv odgurati do kraja, moramo još proći tih zadnjih 3 mjeseca i to kvalitetno odraditi do kraja kako se spada. A onda nakon toga vidjet ćemo uopće ko će biti član u novom sazivu, treba će pripremiti novi gradski program za mlade koji će biti od sljedeće godine. Tako da ima dosta posla i ljudi koji dođu u savjet će znati što trebaju, to sigurno. Biće dobro upućeni. Tako je. Spomenuli smo nekoliko navrata i gradski program koji se priprema. Znate li, biste li mi znali pojasniti što su pokazala prošla istraživanja prošlog programa za mlade i po čemu ste onda pisali, odnosno po čemu stvarate novi program za mlade? Ne znam, ja bih počela evo s jednim jako dobrim primjerom među kojima smo isto među rijetkima, to je natječaj za mobilnost inicijative mladih koji je gradska uprava, odnosno prvi odjel za društvene djelatnosti raspisao temeljem, ajmo reći, nekog prioriteta u gradskom programu za mlade. Znači toga nije bilo, to je došla inicijativa od strane mladih preko savjeta mladih kroz gradski program za mlade. Znači vidi se učinak. Konkretnom primjeru, prošle godine su prijave išle u redu, ove godine, znači u 2017. godini, mogu reći da smo potrošili sva predviđena sredstva s naglaskom na Erasmus Plus i na inicijative mladih i neformalnih skupina mladih. Jesu li mladi u našoj lokalnoj zajednici, biste li više za njih rekli da su aktivni ili da nisu možda toliko aktivni? Kakva su vaša dosadašnja iskustva? Pa ja bih rekao da jesu. Mislim da živimo u super gradu koji stvarno pruža jako puno mogućnosti i ima tu sreću po meni da ima stvarno proaktivne mlade koji žele raditi na sebi, samim time utječu na svoju lokalnu sredinu u kojoj žive, što je opet jedan veliki bonus. I ako gledamo tako, to je veliki plus grada Karlovca kao cjeline. I primjerice, ako je osoba član savjeta mladih i zbog nekih okolnosti, recimo godina ili nekakvih životnih okolnosti, mora napustiti savjet. Što ona ima od toga da je bila član savjeta mladih grada Karlovca? A prva stvar, godine nisu problem. Znači, ako uđe u savjet osoba koja ima 28, 29, odnosno do navršenih 30 godina, ona svoj mandat može odgurati do kraja. A što se tiče ovih ostalih okolnosti,
Pa iskreno događalo se i prije, događa se i u ovom sazivu da ljudi usred različitih životnih okolnosti odu iz savjeta. Tu je opet bitan njihov interes i njihova proaktivnost i to koliko žele i dalje utjecati na rad savjeta. Imali smo slučaj da smo Skype-om odrađivali sastanke ako je neko htio sudjelovati na sastanku i biti dio toga, tako da tu nema problema, nema nikakvih prepreka, kilometri nisu prepreka, može se raditi ako to želimo i savjet gurat na jednu razinu plus. Voljela bih poslušati i tvoje osobno iskustvo, obzirom da si član savjeta. Kakav je tvoj osobni osjećaj koji ti dobivaš od toga da radiš sve te stvari, da se baviš i sastancima i temama raznim i slično? Pa mislim, postoji jako puno prednosti od samog članstva u savjetu mladih. Prije svega super je kada nas ljudi prepoznaju, kada ljudi znaju čime se bavimo, kada nam se ljudi javljaju između ostalog. Pokušavamo im riješiti probleme i to je neka osobna satisfakcija, možda rješavanja tuđih problema, rješavanja i pomaganja mladima. To je nešto što znači nije mjerljivo. A između ostalog, komuniciramo sa jako puno bitnih ljudi. Komuniciramo sa ljudima koji bi nas trebali prepoznati jednog dana i stvaramo si prilike za tržište rada, što je opet jedan veliki plus. A između ostalog, znanja koja prikupljamo i edukacije na koje odlazimo opet nas educiraju, stvaramo jedan krug ljudi koji nam je bitan opet. I taj networking između ostalog, suživota savjeta mladih na nacionalnoj razini i upoznavanja sa drugim sazivima je opet jedna velika vrijednost koju sam ja prepoznao osobno kao jedan kvalitet koji dolazi iz članstva. Ja sam samo htjela nadodati na tvoje pitanje šta članovi savjeta mladih imaju u konačnici od toga. Po meni to uveliko ovisi sa kojim ciljem su došli i javili se u savjet mladih. Znači, da li su oni ostvarili neke svoje osobne ciljeve. Prije svega mislim da po isteku članstva u savjetu mladih, to su zadovoljni mladi ljudi koji su vidjeli da je njihov glas bitan i da mogu utjecati na politike lokalne samouprave, da se mogu čuti, da mogu istaknuti na reflektor, ajmo reći, neki problem koji je njima jako bitan. I moje konačno, odnosno posljednje pitanje za danas je, na koji način dopirete do mladih osoba? Pa izravno. Koristimo sve moguće načine. Od vrata načine. Do vrata, da, ili? Da, doslovno tako. Znači, na cesti, to je nekako najbolji kanal kako doći do mladih. Možda još jedan bolji kanal. Možda još jedan bolji kanal kako doći do mladih je otići im tamo otkud neće pobjeći, iz učionice u školi ili iz predavonice na fakultetu. Tamo gdje moraju slušati o politici koja im je toliko mrska i treba im objasniti da zapravo mi nismo političari i da se ne bavimo aktivnom politikom kao takvom. To su znači neke stvari. Njima u biti treba puno više informiranje i edukacija o tome šta je to i kako to funkcionira nego bilo šta drugo. A onda plus to idu i društvene mreže na kojima smo aktivni i to je opet jedno mjesto gdje nam se često javljaju. Hvala Renato, hvala Davorka. I za kraj, imate li još kakvu poruku za mlade osobe ili za njihove bližnje koji nas slušaju? Pa ja bih vas pozvala sve, naravno, da se prijavite na natječaj za novi saziv Savjeta mladih koji je otvoren do 16. siječnja. Toliko od današnje emisije, drage slušateljice i dragi slušatelji. Hvala Davorka Radović što ste nam predstavili javni poziv i hvala Renato Bukovac što ste nam predstavili Savjet mladih grada Karlovca. Dragi slušatelji, drage slušateljice, moje ime je Valentina Gambiroža, slušali ste emisiju Mladi u centru. Čujemo se ponovo za 7 dana kada se bavimo novim temama. Lijep pozdrav svima. Mladi u centru i Trend Radio.